Yeah. Evo, dobro jutro. Sve vas lijepo pozdravljam. Eto, nisam uzela nikakvog moderatora, pa ću ja glumiti moderatora, da bude sve spontano, onako kako ja to obično radim. Evo, krenut ćemo kako budemo kretali, tako ću ja vam predstaviti ove moje goste. Ja bih prvo dala riječ moje dragoj Zorki Jekić, koja je zapravo izdavač. Pa neka ona kaže par riječi. Evo, Zorka. Hvala. Dobro jutro ili dobar dan, kako hoćete. Ja zapravo nisam izdavač, ja sam samo urednik u ovoj kući Bijakova. Moj suprug Ivan Dekavac Basić, on je izdavač. Ali dobro, to je sve u redu. Iz iste smo kuće. Ja vas lijepo pozdravljam. Jako mi je drago da ste došli u takvom velikom broju. Poznavajući Barbaru, to uopće nije čudo. Mislim da će biti tamo još izvan knjižnice, a možda još neko stigne. Zahvaljujem knjižnici što nam omogućuje ovako jedno lijepo druženje u subotu ujutro. Samo bih rekla jednu ili dvije riječi što se tiče Bijakove, ove kao izdavačke kuće, to je srednje velika izdavačka kuća. Objavljujemo naslove ne znam, od talijanske, francuske, portugalske, mislim i svjetske književnosti, ali ono što bih htjela reći je to da mi posvećujemo posebnu pažnju našoj književnosti. Romani i pjesme, posebno pjesme, ja pišem isto pjesme, pa onda to mi je zaista jako važno ako možemo nešto učiniti da izađe neka pjesma, odnosno neka knjiža, mislim neka zbirka pjesama. Knjiga Barbare Baždarić je zaista lijepa. Iako ovaj pojam lijep, teško se može, što je sadržaj tog pojma, ali ova knjiga je zaista lijepa i izvana i iznutra. Za dizajn se pobrinuo gospodin Hrvoje Marko Peruzović. S obzirom na temu, jako je to lijepo učinio. Zatim, predgovor je napisao vrlo nadahnut i poetičan naš književni kritičar Tim Lenemac. I Marina Katinić je izvrsno napisala pogovor, tako da je knjiga zaista bogata. Ja neću dužiti s obzirom da ima puno sudionika, rekla bih samo jedinu misao što se tiče naše Barbare, da je ona razigrana plesačica koja stvara, ali koja zapravo ovdje u jednoj njezinoj pjesmi, na 82. stranici jedan stih govori, mislim da sve govori, kaže ovako: ne ljuti se ako ti kažem, neću se svađati. Barbari nije do svađe, nije do nečeg negativnog, Barbara stvara i veseli se i mi se zajedno s njom veselimo. Hvala vam lijepo. Krećemo redom. Ja bih sada dala riječ Martinu Kuharu, za one koji ga znaju, znaju čime se bavi, ali je naš Martin zapravo apsolvent Dramske akademije u Zagrebu, a njega u pratnji ima, pratit će ga Željko Rački, inače gitarist, ali je zapravo student FER-a, evo prve godine. Pa krenimo redom, da krenemo s tom poezijom. Ritam. Udara zelen trzaj, u plav trzaj, u mek trzaj, u hrabav trzaj. Zavijaju valovi u gustim plohama. Lomi se raskoračena svjetlost. Upada kamen u zemlju. I zemlja u stabljiku. I stabljika u tijelo.
kiša u bokovima rasplesalog vjetra što raznosi zvuk iz pećina progutalog zraka i udara zrak u kamen i kamen u zemlju. Zemlja u stabljiku i stabljika u tijelo. I tijelo. Bum. Bum. Starica, a u starici žena s dva prezimena, a u prezimenu neki muškarci. I svi bi bježali jedan od drugoga kad bi se sreli. Kad bi starica zaspala, tad ne bi ona žena u njoj i oni muškarci, jer se njima taman pila rakija. Želim van! Rekla bi tad starica bijesno, moleći Boga. Što bi obično naljutilo onu ženu i muškarce, pa bi pokrivali uši. I ona se taman tad kretala prema nosu. I šmrcala. Po svim kriterijima netko od njih imao dijagnozu. U podluzi bi trebala biti Bjorkovska glazba. Slično ovo. Hoćemo li se kladiti da će multifunkcionalan jastuk spavati ispod njezine glave? Da moderna verzija sanjarice koja povećava otpornost prema lošim snovima. Svi vjeruju snovima. Hoćemo li se kladiti da će ona i sutra biti zabrinuta zbog moguća širenja epidemije bakterije i Escherichia coli? I da će ponavljati isto. A isto nije isto kad se ponovi drugi put. Hoćemo li se kladiti da će ih i sutra dojiti križanim mlijekom? Svako janje svoju majku siša. Zato što gladna usta nekad izgubi oblik. A oblik stola. Ispod njega četiri njegove noge i još nekoliko tuđih. 20 Celzijusa po Andersu između ledišta i vrelišta određivalo je zrak. Različiti stupnjevi jezika otvarali su i zatvarali krug usana
nebrojeno puta. Ma zamisli ti to! Rekla je žena koristeći šaku decibela, mahnula rukom djevičanski neprecizno. Dodirnula lektira, puhnula u pepeljaru jednom i olakšala dušu za 2 grama. Sjedili su na jastucima sat vremena iz kojih nije izlazilo perje. Ispred njih nekoliko trokuta. Muškarac. Žena. Muškarac. Žena. Muškarac. Žena. Žena. Muškarac. Sve trebalo dobro izmjeriti i analizirati. A neko je tad izgubio nevinost po drugi put. Učenicima, bivšima, danas prijateljima, puno hvala Željko još jednom i Martine od srca. Idemo dalje sa još jednim mojim bivšim učenikom, a to je naš Dragutin Rojić, koji je sada upisao glazbenu akademiju, Akademiju Zagrebu. Hvala. Naš dragi Tilena.
Hvala Barbara. Ono što bih rekao prije, nego što počnem govoriti o knjizi, drago mi je da se evo u razmaku od skoro točno godinu dana, ja se sad ne sjećam točno kojeg datuma je bila promocija zbirke Grizem, isto ovdje u knjižnici Bogdana Ogrizovića, to je bilo negdje 15. danas je 14. jel? Ili koji je danas, 13. 14. Evo, to je ona neka slabost sa pamćenjem datuma. 14.9. znači da se u razmaku, evo jedan je dan, samo u razmaku od godinu dana se vidimo, znači, na promociji druge zbirke. To s jedne strane govori kako je između jedne i druge zbirke, premda je dio ove druge zbirke nastajao i u vremenu kad je zbirka Grizem promovirana, govori o eto, velikom radu, velikoj produktivnosti i na kraju krajeva evo i knjizi koja je ukoričena i da tako eto simbolički se to događa da se godina dana nakon na istom mjestu sa još više ljudi, sa nekim istim ljudima, znači održava ova promocija. Ono što bih rekao prije svega urednički je to, pošto pratim Barbarinu poeziju od njenih početaka, napravio bi neke poveznice prve i druge zbirke i rekao kako se zapravo razvija sama Barbarina poetika. Ono što je također bitno je da, kako je to, kao kritičar dobivam puno raznih rukopisa na procjenu i komuniciram s raznim tekstovima, ponekad i sa autorima, ali to nije moguće. Ovdje mi je jako drago da eto, komuniciram i sa autorom, a ne samo sa tekstom, jer to doprinosi ipak i onoj nekakvom onom udaljavanju od one nekakve, ne znam, hladne objektivnosti, nekakve, jel, procjene samo zbog procjene i davanje nekakvih kritičkih recenzija. Prije svega, ono, zbirku Grizem, eto, smo imali u rukama i sigurno su već mnogi pročitali. U zbirci Grizem je naznačen početak same Barbarine poetike i to kroz ovaj znakovit naslov koji je išao na Grizem, znači ja Grizem, a sad je pitanje Grizem, što Grizem, znači može li se staviti da Grizem nešto, što Grizem zapravo označava u samom kontekstu itd. I ono što je zanimljivo je da su se dvije linije u toj zbirci odvile, dvije poetičke linije, to je bila linija ispovjednog lirskog sloga i refleksivnog lirskog sloga. I to je bilo u prvoj zbirci relativno ravnomjerno raspoređeno, uz to da je ispovjedna lirika išla, znači, iz nekakvog biografskog sloja, iz naglašene emotivnosti, svega onoga što ispovjedni lirski slog podrazumijeva, dok je refleksivni slog išao, znači, na ona neka univerzalna pitanja koja su također u njegovoj definiciji. E sad, u ovoj zbirci se dogodio jedan bitan pomak. Taj pomak je otišao, znači, očekivali smo možda da će se to razvijati tako, no otišlo je prema refleksivnom. Zapravo ovaj udio ispovjednoga je bitno smanjen i zbirka se jako orijentira prema refleksivnoj noti. Zatim, zanimljivo je to, osim što u ovoj zbirci ima strahovito puno pjesama, ovo je zapravo jedna, rekao bih čak, ne bih ovo nazvao, to sam mogao na početku reći, zbirkom poezije, nego knjigom poezije. E sad, to je možda to nekome može zvučati kao nekakvo terminološko cjepidlačenje, no mislim da nije riječ o tome, jer zbirka poezije može biti zapravo u načelu, uz malo uredničkog rada, ne znam, skupina nekih pjesama nastalih u tom i tom periodu. Dok knjiga poezije mora imati unutarnju vanjsku strukturu, mora imati neke osnovne zajedničke nazivnike na koje se te pjesme upisuju, tako da zapravo ovdje je riječ o jednoj zaista vrlo osviještenoj knjizi poezije. Od izbora naslova, od triju ciklusa, od svih znači preokupacija i ostaloga, to je jedna uredna, koherentna knjiga. S druge strane, kao što rekoh, refleksivni se dio tu iznimno se to osvijestilo, iznimno se pomaklo, znači poezija se pomakla prema propitivanju tih opće ljudskih pitanja koja su strahovito široko rasprostavljena, što ćete vidjeti čitajući pjesme, od nekih općih pozicija čovjeka u svijetu do pitanja prolaznosti i vječnosti, do pitanja zapravo odnosa prema svijetu, kako se prema svijetu postaviti itd. Sve to vuče korijene još iz Grizem, ali se ovdje to bitno razvilo. S druge strane, zanimljiv je i izbor samoga naslova. To je, znači, mislim da sam vidjela Izvanzemaljica. Svi znamo da je to, znači, onaj poznati dio iz
crtića gdje Mačak Silvestar govori, mislim da sam vidio Micu Macu za ovog, ne Mačak Silvestar, nego Tič Tviti govori da je vidio Micu Macu. Znači, s jedne strane se to može gledati kao jedan, znači, signal preuzet iz crtića, intermedijalni signal koji zapravo ovdje dolazi sa nekom svojom svrhom koju možemo iščitati iz samih stihova. No, mislim da je ovdje riječ, što ćete vidjeti u čitanju zbirke, da je riječ o tome da se to ovdje na jedan jako zanimljiv način preoznačava. Preoznačava se u to da zapravo ovo viđenje izvan zemaljica je zapravo na jedan način susret same autorice, to jest lirske junakinje, ako poštujemo činjenicu da autori subjekt nisu ista osoba. Znači, susret sa zapravo onim drugim, susret sa nečim što je drugotno samome subjektu, samoj lirskoj junakinji, i na tome se zapravo će se cijela zbirka odviti. Ono što je također još obogaćeno, s obzirom da evo, nemam puno vremena govoriti o zbirci, mogao bi govoriti, ali u predgovoru ćete čitati to detaljnije, jako, osim što su obogaćene te retrocene preokupacije koje su inače ono, dominantna zbirke, jako su obogaćena je lirska komunikacija i iznimno je zanimljivo koliko se Barbarina poezija, koja je pokazivala takve naznake u zbirci Grizem, otvorila prema različitim drugim diskursima koji su se upleli u njezinu poeziju. Evo, recimo, zanimljivo je, to sam izdvojio na ovom mjestu, što sve ulazi u ovu poeziju, što se na jedan zanimljiv način preoznačava i onda dobiva zapravo neko drugo, jel, značenje. Naprimjer, u ovoj ćete poeziji vidjeti umetke, recimo, od diskursa glazbene industrije, od biološkog diskursa, medicinskog, geopolitičkog, politološkog i tako dalje. Znači, vrlo, vrlo jedno otvoreno, jedan vrlo, vrlo otvoren tekst, što na koncu konca i svjedoči ovo vrijeme takvoj vrsti otvorenosti, jel, da sad ne ulazim u detaljne elaboracije. I s druge strane, sama lirska komunikacija, koja je također bila jedna od temeljnih označnica zbirke Grizem, ovdje postaje još složenija. Tamo je subjekt uglavnom se obraćao svijetu ili nekom zamišljenom lirskom ti s kojim je vršio komunikaciju. Ovdje se to bitno usložnjava. Ovdje nemamo samo lirski, nekakav zamišljeni lirski ti koji može biti čitatelj ili ne znam tko. Tu postoji, subjekt se obraća i Bogu, i svijetu, i samim nekakvom unutarnjem ja, zatim nekakvoj višoj stvarnosti koja ne mora biti nužno ovako religijski konotirana i tako dalje. Znači, puno, puno složenija poezija, puno obimnijoj knjizi, mislim da ćete u ovome moći uživati, da ono što možemo reći iz usporedbe knjiga, iz nekakvog iščitavanja poetičkog kontinuiteta Barbarine poezije, da se ova poezija iznimno razvija i da, eto, čekamo sada rad na trećoj zbirci da vidimo koje će biti nove preokupacije. Puno hvala. Bravo. Evo, vidim što se otvrto zahvaljujem Timu koji je ovako iscrpno dao nekakav presjek svega onoga što sam zapravo mislila i htjela pokazati ovom drugom zbirkom. A sada bi krenuli dalje sa mojim velikim prijateljem Milkom Kišom, glazbenikom, pedagogom, inače voditeljem naše jedinstvene tribine Preludiranje, kojemu sam izuzetno zahvalna na svemu što je učinio za mene i njegove suprozi Ivanki Kiš, koji su me, ja mogu čak i reći, uveli u ovaj svijet nekako poeziju od ove ljude koji sjede oko mene. Tako da, evo, čak jedan pljesak za naše Kiša. Inače ga znate kao karijaturistu grupe Hladno pivo. On će krenuti ovaj drugi dio pa će otpjevati pjesmu Pjesnikinja. Skraćena verzija. Ovo nije za Barbaru. Rekla je da sam pokvaren. Rekla je da sam džubre i svinja, da sam bezobrazan prema dami, jer ipak je ona pjesnikinja. Što ti to znači, pitao sam, koliko zarađuješ od poezije? Rekla je baš si primitivac koji ništa ne razumije. Knjigu možete poslije kupiti, da ona ipak nešto zaradi. Kroz polja sam ju vozio, čitala mi neka druga sranja, lijeva ruka, opravljača, draga, pročitaj mi neku kraću. A ispred njene, trošne barake, mršava
sina što se linje. Znaš, ja ti živim neformalno, ja sam ti prava pjesnikinja. Crne tapete, kristalna kugla, svijeći tarot, srebrni veo, nešto slično. Bio sam spreman, jer vrlo malo sam ih normalnih sreo. Na mjeseči mi ona pleše, sva stvorenja na svijetu ljubi kao svi pjesnici. Ona životu se čudi, a zbunjuju ju samo ljudi. Glumu je, kaže, studirala, čuj palatale, kako ječe, či si velate, kako zvone, od zvona krv mi iz uha teče. Rekla je i jasan, kiša i more, oluja strast, smijeh i plač. Uđično jutro, puno inja, tvoja najbolja pjesnikinja. A neću pustiti suzu za to, nek te ne brine, što me vuku nebesa. Dovoljno čvrsto, ja sam na zemlji, iako živim ko poetesa. Na njenu praznom jastuku, ujutro bivajte poroga. Ključ ostavi u cvjetaru, zbilja si bio, džubre i svinja, al znaj da te je voljela pjesnikinja. Prijateljicama, krenut ćemo upravo sa njegovom pjesnikinjom, mojom divnom prijateljicom, književnicom, knjižničarkom, umjetnicom, izrađivačicom, Rakita, ovdje mi imam kraj, ovo mora sve biti spontano. Ivanka Dušo, ja te volim da kreneš s ostatkom pjesama. Hvala. Dobar dan svima. Čestitam izvanzemaljki i danas smo svi nekako svemirski raspoloženi. Nadam se da ćemo do kraja dana biti. Evo, izabrala sam, to je to. Ja te već dugo čekam, započeo je razgovor i pomicao ruku ulijevo. U tom je trenutku počeo loviti vlastiti glas koji ga je pratio, pa se odjednom i iskrivio čekajući. Ona je mislila to i to. On je mislio to, to i to. I to što je ona mislila da je to to, to ga je najvjerojatnije i naljutilo. I tada je najglasnije zašutio. Onda je dao tišini znak da ostane sjediti, jer je ona ponovno pokvarila točno to što joj je mislio reći. A sada moja beskrajno draga prijateljica, kolegica, pjesnikinja, umjetnica, showmakerica Zorica Krističević kreće sa drugom pjesmom. Jučer sam sudjelovala u svojoj taštini. Bila sam najpametnija i najranjivija i stajala uspravno i imala samo 3 godine. Noć prije sam usnula kao starica. Bojala sam se da se neću probuditi, sanjala sam da se penjem na planinu, a penjati se na planinu znači krenite na put kojim uopće niste oduševljeni. Čuvaj se konflikta, pisalo je u sanjarici. Danas više ne prepoznajem taštinu. Možda sam ušla u nju, ili je samo rano za nju, ili nema nikoga s kim se mogu usporediti. Sad sam zbunjena i neozbiljna.
a ni danas nisam više ja. Ljudi misle da se ponavljam, a trebali bi mi vjerovati. Ja se samo izbacujem i ubacujem u točke, a htjela bih samo da me vole u međuvremenu. A sada će nam poeziju čitati moja draga prijateljica Ljiljana Lipovac, koju poznate evo i pjesnikinja i kolegica i organizatorica niza tribina, pa ćemo čuti. Hvala Marvi, prvo čestitam ti zaista na tvojoj promociji i pozdravljam sve prisutne. A najbitnije mi je što u buduće kad ćete čuti od mene da kažem mislila sam, onda znajte da sam stvarno mislila da sam van se majka zajedno sa njom. Oglas. Jednosobnim stanovima ne pristaje strpljivost, malo je zraka za puno čekanja. U visini očiju trebam ocean. Ne želim se penjati kamenim stepenicama do prazna oduševljenja. Treba mi veliki stol za kojim ću doručkovati osjetljivost s pogledom na otvorenu utopiju s juga. Istok i zapad samo su strane koje su davno poludjele. Želim još samo jednu terasu na kojoj će rasti tiha, srebrna tišina plaćenog spokoja. Hvala, ja bih sam njenu zamolila da odmah prijene drugi krug, zato što će svako od pjesnikinja još izrecitirati po jednu pjesmu. Sveti Stjepane, dok si gubio život, pričali su da ti je sestra dodirnula lijes, a da nije ni dotakla tlo pod nogama i već zaspala vječno na tvojim malim rukama. Trebao si puštati da ti otac popije majku i oduzme sebi noge udarajući u flašu, ubijajući Boga u njoj. Eno ga, govori gutajući jezik. Ako njega se spojili poskoci, sve dok se onaj lički snijeg ponovno ne zgruša. Onda vodenica na novo razbaca brašno, pa ono sedmero gole djece iznova ne čuje oca kako govori, čuvajte se vuka. Ali nisu bile ni Nevenka, ni Ivanka, ni Mara, ni Ana dosta. Događa se, kažu, da brkata smrt lovi i ono mlado meso. Pa i Ivici izadila bubrege. A ni onog ognjišta više nema. Tata, netko je spalio sve. A vatra i dalje tinja u tebi. Sumnjeni. I ostaje ljubav. Naprijed. Povuče me jutro naprijed. Pritisne mi leđa. Tebe odborne. Ti staneš točno u mene. Otvoriš kofer pun riječi. One zapnu za mene. Pa se pomakne uho, oko i jezik koji još nisam naučila. Ja sam sad ti. Mi, oni. Što plutaju u struji zvukova, klavetnila, prelijevajući se u krv, nastavljajući tamo gdje je netko jučer stao. I nikad nas nitko neće naći onakve kakvi smo danas bili. Lijevo ili desno? U bijeloj nesvijesti
arhitekt konstruira sobu za plakanje, a u njoj nekoliko podignutih parketa i suze, što su zalijepile nekoliko nerođenih želja. Malo straha i par mililitara alkoholne gorčine. Želje se obično rađaju u zatvorima. Osuđene na pohlepu, bave se često sobom. Ponekad ugledaju slobodu, ali onda rijetko pomažu drugima. Strahovima najčešće popunjavamo preživljavanje, a gorčinom čistimo utrobu. Sobe za plakanje nikada nećeš prepoznati u katalogu. Kada mi je moj veliki prijatelj Mihajl Arkon javio da mi je uglazbio pjesmu, Mihajl je inače odvjetnik moj, ali je kantao i bavi se drugim stvarima i pjesma nije Sude mi, nego je pjesma Franka. Hvala. Samo upušteno, samo spontano. Ja ću samo jednu stolicu zamoliti, bez ručki. Gitara, gitara. Pa mogla bi, gitara bi dobro došla, ne znam, jel? Izra, crzali ste? Ne, jel uštima na gitara? Mislim da je. Normalno da je. Jel tek? Pa, koliko toliko. Evo, ja sam jučer ujutro rano prije posla uglazbio Barbari pjesmu. Znači, treba malo vremena da se to slegne. Ovo je Šalabahter, ja ću ga spontano sad staviti na pod. Nećemo te dužiti. Evo, neću propisati. To je samo za podsjetnik, ali repeticiju est mater studiorum. Dakle, Barbara Baždević, Neblašći Franka i Mihajl Arčon od Pokušenja. Thank you.
došla čak iz Rijeke. Evo, Miha, družimo se kasnije. Sad ćemo krenuti sa mojom, ne znam šta bih rekla, duševnom sestrom Anđelićem, uskoro i doktoricom filozofije, pjesnikinjom Marinom Katinić, koje sam u principu možda čak i najzahvalnija što danas piše, koja me podizala kad sam sumnjala, s kojom imam jedan zaista poseban odnos koji je teško opisati. I sad joj predajem riječ, neko ona nešto kaže, ona je pogovorila knjigu. Evo Marina dalje. Bio jednom taj pjesnik koji je hodajući ulicom sreo pjesnika X i rekao mu da je najbolji pjesnik u zemlji, čemu se ovaj iskreno razveselio. Idući dalje, zavinuo je iza ugla prema trgu i pred ulazom u park naletio na pjesnika Y i rekao mu da je najbolji pjesnik u zemlji, tako uvjerljivo da su se ovome na licu pojavile suze radosti. Prošao je zatim cijelim parkom, izbio na glavnu ulicu i našao se u društvu pjesnika Z i rekao mu da od njega nema boljeg pjesnika u zemlji, čemu se ovaj iznenadio, ali oduševljeno prihvatio priznanje kao za kašnjenu pravdu. Taj pjesnik je sada požurio kući, ali mu se od slučajnih susreta zavrtilo u glavi, pa je više slučajno nego namjerno tek nakon puno vrludanja prepoznao vrata svog stana. Našao se zatim prestravljen u kupaonici, misleći što je učinio, što je to dobra ga učinio, ali na sreću, brzo mu se svijest vratila i shvatio je da je samo sanjao i da je samo u snu rekao tim pjesnicima da su najbolji pjesnici u zemlji, što oni nikako nisu, jer znaju i sami da prije ni poslije njega nitko ničemu ne vrijedi, a kako bi se zaštitio uroka, još se okrenuo prema zrcalu i triput sebi ponovio. Ti si najbolji pjesnik u zemlji. Ova satirična pjesma Tomice Bajsića dobro prikazuje stanje u hrvatskoj poeziji, a možda i cijelom društvu. Za razliku od ovog pjesnika koji je spomenut, Barbara se uvijek pita je li to što piše dovoljno dobro. U razgovorima tijekom posljednje dvije godine često me pitala i druge na ovaj ili na onaj način je li to što ja pišem dobro, ima li uopće smisla da dalje pišem. To je dakle ključno pitanje, što je to dobra poezija? Kako ju pisati i zašto uopće pisati i čitati poeziju? Kao odgovor na ovo pitanje navela bih riječi mladog pisca, ovdje prisutnog Borisa Stanovića, u jednoj privatnoj prepisci. Ne smatram se pjesnikom, ali ništa ne može učiniti da tako zadrhtim kao dobra poezija. Barbara često sa zabrinutošću utvrđuje da ljudi ne razumiju to što ona piše i ne samo da ne razumiju, nego nemaju baš previše ni volje to čitati, razmišljati o značenju, sami možda izgraditi značenje. Očito, poezija ima neke veze s razumijevanjem. Evo, kurikularna reforma ovih dana nam poručuje da je jako važno da učenici razumiju pročitano. Ali, čini se da to ipak nije ključno. Ono što je kod poezije ključno je ovo drhtanje. Dakle, kako Boris kaže, zadrhtati, odnosno doživjeti. E, to treba. Dobra poezija te lupi kao, ne znam, dobro vino ili dobro jelo. Kao druženje s nekom inspirativnom osobom, neko mjesto koje te promijeni. Poezija, ako je dobra, ona nas potrese, ona nas dotakne. I otvara nam srce i dovodi nas, katalizira nove spoznaje. Jednostavno, mi doživimo neku istinu. Ja bih sad onda ukratko iznijela svoj doživljaj ove zbirke, mislim da sam vidjela izvan zemaljca. Ona se sastoji od tri dijela, što nije slučajno, jer sve važne stvari u našoj zapadnoj kulturi nekako su povezane s brojem tri. Tri božanske osnove, teza, antiteza, sinteza, prva faza, druga faza, treća faza, nečega. Pa čak i prokreacija, dakle, seksualno funkcionira na način da jedno plus jedno daje nešto treće, što nije ni ono prvo, ni ono drugo, nego nešto novo.
Prvi dio zove se Nisam Darwin, a nisam Bog. To nije slučajno, jer taj se dio bavi velikim temama. Temama povijesti, smisla, svemira, dakle cijelog kozmosa postojanja. Darwin upućuje na tehnoznanost. Na znanost koja je postala tehnologijom i koja obećava riješiti sve probleme i odgovoriti na sva naša pitanja. To je posebno vidljivo u pjesmi Bilježnica. Učitelj poučava učenika o velikom prasku i o evoluciji i postavlja se kao onaj koji ima konačan odgovor na ono ključno pitanje. Učenik mu na to postavlja pitanje zašto pišemo, pa svi smo mi zalutali u vječno. Dakle, znanstveno-tehnološki odgovor na pitanje života je tek polovičan. Barbara zaključuje da Darwin, dakle tehnoznanost, ali ni Bog kojega ne vidimo, nego ga tek naslućujemo, osjećamo kroz veo svakodnevice, nije cjelovit odgovor na pitanje, ono najdublje, najvažnije pitanje, pitanje smisla, pitanje života, nego je odgovor dublji, sintetički, holistički, istina obuhvaća i Darwina i Boga. I te dvije istine o svemiru i životu ne protuječe. Međutim, tu se onda pojavljaju ovi izvanzemaljci. Oni su, kako kaže Barbara u jednoj pjesmi, niti ljudi, niti zvijeri. Ja nekako to nisam pročitala kao oni reptili Davida Icke, odnosno nekakva rasa križanjem izvanzemaljske ljudske nastala koja iz pozadine vlada svijetom i proizvodi zlo. Ne, oni su onaj čudovišni element koji je Držiš nazivao ljudi nahvao. Čučerolio možitljene lutke, pola papaga i pola majmun, ono nešto što se pojavljuje kod Barbare pod raznim imenima, kao oni, kao nevidljivi, kao glasovi, kao izvanzemaljci. To su oni koji daju poluodgovore, koji proizvode lažno, iskrivljeno izdanje života i međuljudskih odnosa. Oni bivaju prokazani u Barbarinoj poeziji. To su špekulanti, simulatori, brojači, beskičmenjaci, samoproglašeni učitelji, beskrupulozni tipovi, mučitelji, uniformni trgovci i svi oni koji kao korisnici pristaju na tu lažnu, praznu igru simulacije umjesto stvarnosti, autentičnog života. Razrada svih tih nakratnih fenomena onda slijedi u ovom trećem dijelu koji se zove minuta šutnje. Tu Barbara odaje počast svim žrtvama raznih oblika grubosti jer ona priznaje da smo svi mi jednim drugima mučitelji i žrtve. I ona to priznaje da bi iscijelila rane koje ona treba izlaze. Vratimo se još sad malo za kraj na izvanzemaljce. Oni nas uvjeravaju mašinerijom koju smo upravo opisali, mašinerijom otuđenja, grubosti, površnosti, simulacije, u odnose bez ljubavi, u književnost bez emocija, u postojanje bez Boga. Dakle, nema odnosa, nema smisla, nema mene. Jedino pitanje koje se još postavlja jest hoću li ja to prihvatiti. Barbara daje odgovor u pjesmi Bila sam tu, koja može poslužiti možda kao ključ čitanja cijele njezine zbirke. Iz iskustva znam da postoji. Ponovili su mi nebrojeno puta da mi je udarac glasa oštrio sjekire i da mi je dodir pobjegao iz magunje. Iz kugle u kuglu prelazi čovjek. Savonaj višak što se izlije iz kalupa zalijepi se za svijet. I ispod, i iza, i preko. U čaši se osjeti okus točevine, po zraku se zna tko je dolazi. Na nama je sad svima da odgovorimo, čitajući zbirku svaku za sebe, tko je to dolazi. Koliko ju razumije, i evo ja sam ponovno za suzdana. Evo, zaista impresivno, hvala. Sad ćemo još znači dati riječ, to je glas, Milku Kišu, da nam otpjeva jednu pjesmu, Učitelj. Kad smo već na reformi školstva i
Ovaj žamor djece tu paše na ovu pjesmu. Depresivno. Druga strana Barbarine, ovaj, poezije, s jedne strane je poezija, s druge strane ovaj, prosvjetni rad i ovaj, posvećen njenim kolegama u Jasku koji ju vole. Svi su ovdje došli. Stari učitelj koji nikoga nije ništa naučio, više ili manje krhko je znanje, po ustima gorčina definiraj očajanje, koje je boje mozak kada prestane pranje. Učio sam ih o granicama, mrzio sam granice, učio ih o zastavama, mrzio zastave, učio ih o bitkama, mrzio sam bitke, izbrajali smo mrtve, pobjednike i gubitnike. Učio ih o planinama na koje se neću penjati, učio ih o nepravdama na koje se ne mogu mijenjati, potocima i rijekama iz kojih nikad nisam pio, selima i gradovima u kojima nikad nisam bio, herojima i zločincima učio što sam morao, grobovima, rovovima, statistici, balistici, fašizmu, hedonizmu, kubizmu, asketizmu, zvijezdi, križu, raspelu, o ljudskom bitku i prapočelu, o točnom zbroju krivih podataka, iznimkama što ne znam kako potvrđuju pravilo, izmišljenim kraljevima, kraljicama među nama, predsjednicima i izvorima, pametnim dvorskim ludama. I morao sam nositi kutu, kravatu, sivu vestu, pomagao glupim pačićima da nekako živi pređu cestu, i kad su otišli tad sam se preko crvenog vratio, znajući sve bilo je pogrešno, da ja nisam ništa shvatio. Stari učitelj koji nikoga nije ništa naučio, više ili manje, više ili manje, više ili manje. Sati, a jutro nam se otvara gore, tako da ću ja zapravo zaključiti sa još samo svoje dvije pjesme i evo i nekakvim zahvalama. Ovo je za sve vas, znači zajedno, koji ste tu. Ti si tu. Od toliko mjesta na kojim bih te mogla naći, ti si tu. Osjećam kako gustoća pogleda drži svu moju prisutnost. Potreba je samo grana geografije. Naslonit ću se na tebe, laktovi su mi umorni. Odmahnuli ću kasnije još, a cijelu ovu promociju bih završila zadnjom pjesmom, koja možda zaokružuje meni sve ono što radim, a glasi: tebi pišem. Uvijek tebi pišem, Barbara. Tebi koja izlaziš iz dima, a taložiš se kao katran u meni. U kavezu od rebara zatočene životinje. Još tražim oglas sa slikom i cijenom opreme za glodavce, jer kažu da kućni ljubimci smanjuju rizik bolesti srca. Pa koliko zdravo, Barbara, izmolim svaki dan samo da te smirim i vratim u kuću od kostiju. A ti putuješ preko kože u neki novi svijet, tražeći Boga u ljudima, ostavljajući mene presađenu u koštanu srž. To je ovaj sada
ovaj znači slušali dio programa, a ja bih sada krenula redom zahvaljivati se svima vama. Evo, plakala sam plačem, nemam riječi kojima bih opisala što mi znači kad ovako neko dođe poslušati riječi, jer ono što ja imam, evo u razgovoru s Marinom sam rekla, ja ne mogu vjerovati, i Marina kaže, kad nekome nešto pokloniš, onda mu pokloniš riječ. I meni te riječi jako puno znače. Evo, tako da prisustvo i evo, ono što vam ja mogu dati, ništa posebno, ali barem ovu moju zbirku, možda dio mene, i nek ostane s vama. A htjela bih se izuzetno ovdje zahvaliti, ja sam ovu knjigu poklonila tati i mami, oni su bolesni, tako da nisu mogli doći. Njima je posvećena knjiga i neke pjesme. Htjela bih se izuzetno zahvaliti moje užoj i široj obitelji, moje djeci koji trpi. Ušli sve moje satove izostajanja, pisanja, dimova i tako dalje, i mom divnom bratu koji je toliko bio uz mene u cijelo ovo vrijeme i pomogao mi da izađe i ova knjiga, tako da hvala Gorene, njegove supruzi Tajani, njegove dječici. Evo i Lovro moj koji je došao direktno iz Dinama s utakmice. Bezni igrač, Lovro, digni ruku. Hvala, ponos seksi. I moj šimur odmah do njega koji će se igra za Dinamo, ja se nadam. Dora mi je bolesna pa mi nije mogla doći. Jako se zahvaljujem svojoj predivnoj prijateljici Antoni Vlaković koja je lektorirala ovu zbirku i to naravno da je sate provela uz to i uvijek bila uz mene u svim mojim projektima, u radu i u svemu. Zahvaljujem se izuzetno Marku Peruzoviću koji je naš akademski slikar koji mi je izradio ovu stranicu. Oni meni to ništa nisu ni naplaćiva, svi iz ljubavi kažu. Zahvaljujem se svim mojim divnim prijateljima koji su ovdje došli, posebno Jutru poezije koje me podržalo i koje mi je dalo priliku govoriti. Hvala definitivno mojim svim i bivšim učenicima, vidim koliko mi je bivših učenika došlo, ljudima koji su došli. Imam jednu prijateljicu, ja ne znam, ja sam se rasplakala kad sam ju vidjela, kad je moja Slava Božičević sa 80, ja smijem reći godina, dvije godine sjela i došla meni iz Rovinja ovdje. Moja Tatjana iz Rijeke, i kad sam ja vidjela Mihaela, da ne nabravam sve ljude koji su mene ovdje došli podržati, evo i razrednica je ponosna na svoje više učenike. Tako da vam kažem od srca hvala, ako sam nekog slučajno preskočila, cijela ova moja ekipa Zdroda, o tome neću ni govoriti. Hvala svima što ste došli, nadam se da se možete tu sada malo počastiti, a onda svi idemo zajedno na Jutro, idemo dalje do Dugog Sela, tu je i gospodin Pedra koji organizira druženje danas u Dugom Selu, gdje će biti zbornik jedan. Hvala svima što ste još jednom što ste došli, što ste izdržali sve ovo. Eto, volim vas puno i vidimo se. Dalje. Hvala. Nije se kupuje tamo desno. Vijekom sve se postane koliko se mogu. Bez druge budu. Thank you.
ćemo snimati dalje.